U ime općine Matulji, kao jednog od suorganizatora, odnosno pokrovitelja uz Primorsko-goransku županiju i kao domaćina ovog velikog boksačkog spektakla, dakle međunarodnog boksačkog dvoboja između Hrvatske i Italije, koji ćemo imati prilike pratiti u našoj školskoj sportskoj dvorani ove nedjelje. Drago mi je evo da je tu s nama danas doktorica Roganović, ravnateljica Dječje bolnice Kantrida, koja nam kao liječnik najbolje može reći koliko monitor za nadzor životnih funkcija djece znači, a za koga putem ulaznica skupljamo sredstva, koliko on znači za te male pacijente koji zapravo vode bitku za život uz pomoć svojih roditelja, koliko je to osjetljivo i bolno i teško. Moram evo ovdje isto tako pozdraviti i zahvaliti glavnom organizatoru boksačkom klubu Šampion Rijeka, gospodinu Markoviću, gospodinu Vičeviću ispred Hrvatskog boksačkog saveza, koji su doveli ovaj boksački spektakl u Matulje i evo, kao što sam rekla, imat ćemo prilike pratiti najbolje boksače ovog vikenda u Matuljima. To je vjerojatno prvi međunarodni, ili tako, boksački meč u Matuljima. Tako je, je, prvi. U povijesti. Tako je. I evo, posebno mi je zadovoljstvo da je s nama danas ovdje direktor Hrvatske boksačke reprezentacije, jedan od najvećih boksačkih legendi hrvatskog boksa, gospodin Željko Mavrović, koji smo evo imali prilike dugi niz godina pratiti i bodriti i veseliti se njegovim uspjesima u ringu i dizati se rano jutro da pogledamo njegov meč. Evo, svojim dolaskom na ovu tiskovnu i najavom dolaska u nedjelju dao je značaj i pokazao koliko je ovaj boksački spektakl važan u sportskom, ali i u smislu dakle, pomoći našim malim sugrađanima u njihovoj borbi za zdravlje, borbi za život. Zato evo, pozivam sve naše građane s područja općine Matulji, s područja Liburnije, Rijeke i Riječkog prstena da svi ove nedjelje budu u Matuljima, da uživaju u izvrsnom boksu i da na taj način kupnjom ulaznica pomognu onkologu Dječje bolnice Kantrida. Drago mi da smo se ovdje okupili u svezi dvodnevnog boksačkog susreta koji se održava, dakle, u subotu 30.11. i 1.12. 30.11. dakle u subotu s početkom u 14.30 sati održava se prvo kolo prve Hrvatske boksačke lige, gdje će biti zastupljeno po mojoj procjeni preko 20 klubova čitave Hrvatske i gdje nastupaju boksači, dakle, u sve dobne i spolne skupine, dakle, od mlađih kadeta sve do seniora. Drugi dan, dakle, 1.12. s početkom u 17.30 sati održava se veliki boksački dvoboj između reprezentacija Hrvatske i Italije i kupnjom, dakle, ulaznica od 30 kuna, kao što je već bilo rečeno, pomažemo za kupnju važnog uređaja za onkologiju Dječje bolnice Kantrida. Tom dvoboju između Hrvatske i Hrvatske i Italije prethodit će nekoliko najboljih mečeva boksača iz Primorsko-goranske županije. Uvodni meč. Uvodni mečevi nešto ćemo baciti, tako da to bude... U 18 počinje meč. Meč Hrvatska Italija počinje u 17.30. Da, sjedeći kraj Gorana ne mogu zapravo ne početi od toga da je to nekakvo dugogodišnja poveznica županije i Kantride, nazovemo ju Kantrida, i tu jednostavno se
tako prate ta djeca bolesna da neki put ispred našeg ravnateljstva i ispred odluka zapravo idete sa financijama isključivo za nas. Jel? I hvala vam na tome. Naravno da je ugodno imati prijatelje kao što je općina Matulji ili sportaše koji su tradicionalno ne zaborave tu bolesnu djecu i kojima su se ovaj put priključili naši boksači. Ja sam mislila da ti boksači nisu tako popularni. Danas kad sam se htjela istrgnuti, sodila sam rekla, ali ljudi ne mogu, čeka me Željko Mavrović. Onda su djeca rekla, što će doći na odjel? Znači, ja sam mislila da su jedino nogometaši ti koji njihov, ali sam rekao, hvala vam na tome. Evo sad. No, što ćemo kupiti, planiramo ili želimo i zato vas ja pozivam u ime ove dječje bolnice Kantrida. Planiramo kupiti za odjel onkologije, kao što je gospođa Šebalj rekla, uređaj ili aparat za, to se zove monitoring za nadzor životnih funkcija. Dakle, to je uređaj koji kod djece koja zahtijevaju veći nadzor, bilo da im je njihovo opće stanje loše, teška dijagnoza ili terapija koju primaju spojena sa mogućim komplikacijama, tim akutnim nuspojavama, to uređaj koji u svakom trenutku prikazuje na monitoru i jednim ujednačenim zvučnim signalom da djetetu njegove osnovne životne funkcije su u dobrom stanju, jel? Kao što je disanje, kao što su otkucaji srca i naravno je digitalno tako programiran da svaku promjenu, svaki poremećaj, sve ono što nije optimalno dojavljuje i sestri i nama liječnicima na centralnom monitoru. Dakle, to je jedan uređaj koji zapravo u najdirektnijem smislu liječenja doprinosi kvaliteti liječenja. Hvala. Ništa da poručite, da se nadate. Kako u biti samo par dana, odnosno tjedan dana kasnije, Filip Hrgović boksa u Saudijskoj Arabiji, on tamo boksa meč koji bi trebao ući među prvih 5 boksača svijeta, nekako i jedan i drugi marširaju svaki na svojoj liniji, vidjet ćemo nakon tih mečeva i razmišljanje njihovih menadžera i svih drugih koji su zaduženi za odabir olimpijca. Drugo što ti je interesantno je, u poloteškoj kategoriji imaš Vremovića koji ti je ovdje liječen, koji je sjajan boksač, koji je sjajan jedno mlado biće ljudsko i koji bi trebao biti i privuć nešto domaće publike i sigurno sam pruži dobar meč. On je jedan dobar udarač, konkretan u ringu, znači boksa mečeve koji su atraktivni, koje ljudi vole vidjeti. Evo, Franko Blagonić je jedna značajna boksačka osoba onog svjetskog karaktera. Ovdje je predsjednik Svjetske federacije Zečev dolazio redovno na godišnji odmor i provodi ovdje dane. Ovdje je puno ozbiljnih sastanaka te Svjetske federacije održano. Franko je bio jedan od menadžera Mate Parlova, tako da još počevši od Kuka gdje je vodio ovaj jedan, da kažem, možda čak i zanimljiviji Vojković. Znači, ovdje se događa boks i direktno i indirektno već nekoliko desetljeća i to je lijepo vidjeti. Mate Parlov je čak i jedan od svojih profesionalnih mečeva boksao na opatijskoj ljetnoj pozornici. I to su nekakve sad stvari koje bi publici i ljudima koji vole boks mogli biti interesantni. Prenosio vam pozdrave našeg predsjednika Bone Bošnjaka koji će biti na ovom boksačkom vikendu prisutan oba dana. Zahvalio bi se i župani i općini Matulji na ovoj odličnoj priredbi i prilici da u dvodnevnom natjecanju pokažemo boks kao sport od ovih mlađih naših pulena koji će boksati u subotu, pa do vrhunskih naših boksača koji će boksati u nedjelju na prijateljskom susretu sa Italijom. Također, aspekt humanitarnog događanja u kojem mi zapravo svakog mjeseca imamo neke akcije vezano za to. Hrvatski boksački savez upravo u tom cilju, osim podrške ovoj priredbi, odlučio se i kupiti 100 karata da sudjeluje i financijski u ovoj akciji.